dakle muškarac, ispostavilo se da je on pripremao mogući atentat na razne političare, medije, novinare, koga sve ne, ne samo za covid mjere. Je li to riječ o radikalizaciji organizirane u grupama koje žele naštetiti, rušiti ustavni poredak ili o takozvanim lukovima samotnjacima? Pa imali smo slučaj Bezuk, ja sam bio na odboru za nacionalnu sigurnost gdje je SOA iznijela saznanja i jasno je rečeno da se radi o Vuku Samotnjaku. Jedini koji je tvrdio da imamo nekakve organizirane skupine je predsjednik vlade Andrej Plenković. Tako da, nažalost, imat ćemo sigurno i kako kriza bude rasla, sve više ljudi koji su bijesni na političare s pravom i koji su nezadovoljni s onim kako se vodi država, tako da ono što politika treba napraviti je kako jednostavno ponuditi rješenja da do daljne radikalizacije ne dođe. Smatrate li da bi odmah trebao tražiti izvješće SOA-e, jučer je premijer Plenković pozvao Hajdaš Dončića da zapravo traži... Ali SOA je već podnijela izvješće, dakle, da u Hrvatskoj nema takve... Pa novi je slučaj, ali je rečeno da nema organiziranih skupina. Na temelju, ja mislim da bi onda SOA valjda obavijestila i odbor za nacionalnu sigurnost i vladu, tako da. Dobro, i premijer dobiva podatke iz SOA-e, pa isto govori temeljem nečega što me reče. Pa dobro, to je, pa ja ne vjerujem previše niti predsjedniku vlade, niti ministru obrane, to su ljudi koji tvrde da DORH vrši istrage oko onog pada drona, onda ih DORH demantira, dakle, tako da su izgubili svaku vjerodostojnost.